U okviru posjete Zavidovićima imali smo i posjetu gospodarskom subjektu Krivaji, isto tako jednom ovdje poduzetnikom koji se bavi montažne konstrukcija i sve radi praktično za izvoz sa jednom slovenskom firmom. Iz razgovora sa građanima Zavidovića i sa ljudima koji rade, očito je veliko interesovanje za naš program, posebno kada je u pitanju rasterećenja rada koje smo naveli na koji način to želimo uraditi. Gdje sam ja praktično u razgovorima sa gospodarstvenicima i u razgovorima sa direktorom poduzeća Krivaja kazao da mi želimo da se u malom i srednjem poduzetništvu rastereti rad na način da nemamo doprinosa na zdravstveno i mirovinsko osiguranje, a da taj dio sredstava koji će pripasti zdravstvenom i mirovinskom osiguranju nabavimo iz oporezivanja luksuza.